smatram svojom građanskom dužnošću zalagati se za život u demokratskom društvu i protiviti se ukidanju života nerođene djece. Isto tako protiviti se ideji ubijanju starijih ljudi eutanazijom. Okupit ćemo se ovu subotu u 11 sati ovdje kod Hrvatskog narodnog kazališta na Trgu Republike Hrvatske i krenut ćemo Frankomanskom ulicom, pa kroz ulicu Trg Bana Jelačića i Brašku stići do Zrinjevca gdje ćemo imati završni dio programa Hoda za život. Prošle se subote Hod za život po prvi puta održao u Slavonskom Brodu, a subotu prije u Osijeku. Veliki broj Slavonaca time je pokazao da traže uvažavanje znanstvene činjenice koja iznad svake sumnje govori da svaki ljudski život počinje začećem. Pravo na život je temeljno ljudsko pravo, a svaka trudnica je već majka. Trudnice i majke su danas, nažalost, najdiskriminiranije na tržištu rada, te se vrlo često događa da, iako zakon o radu to zabranjuje, da žene bivaju otpuštene iako su se, zato što su se odlučile imati dijete. I da je ovo drugačija situacija nego dosadašnjih godina, pa ćemo onda tako i prema epidemiološkim mjerama postupati. Hoćete dijeliti maske ili nešto? Nećemo dijeliti maske, ali ćemo pozvati ljude da ponesu svoje maske. Imat ćemo nekoliko maske koje ćemo dijeliti zapravo na hodu sa našim logom. Ali, kažem, reći ćemo ljudima da ponesu svoje maske za što veću sigurnost.